Marino ovdje s Nokia Mova i evo za vas držimo tu Nokia 7 Plus. Nokia 7 naravno vam je poznata kao kineski model, Nokia 7 Plus dolazi ekskluzivno globalno i mi ćemo je moći vidjeti uskoro, nadam se, za kojih mjesec dana, možda malo više na našem tržištu. Nokia obitelj je sad postala Android One i uređaj je prilično lijep. Da vidimo ima li opciju scrollanja notifikacije, ovdje to ne vidim, možda nije uključeno, treba uključiti. Zaslon lijepi 6-inčni, dualan nekakav dizajn sa ravnim bočnim stranama u nekakvom kontrastnoj boji. Ovdje imamo crnu keramičku pozadinu koja lijepo sakriva otiske prstiju, premda ih ima ovdje poprilično mnogo jer su svi živi ga držali. I onda imamo tu jednu bakrenu bočnu stranu koja je dosta ravna, osjeća se prijelaz, ali to čak i nije loše jer možete imati dobar grip uređaja, dobar zahvat. Nije toliko velik, ok, je 6-inčni je zaslon, nećete baš hvatati jednom rukom cijeli rub. Ovo vam je napokon 2:1 omjer ili 18:9 kako neki vole. Međutim, uređaj je vrlo elegantan. Kad ga usporedimo sa starom šesticom, onda vidite da je tu negdje lila. Dakle, Nokia 7 Plus, 12 megapikselna kamera i 13 megapikselna širokokutna. Nadam se da sam ovdje pogodio specifikacije. Ajmo vidjeti sliku, pro način snimanja, klasična kamera, slika i kvaliteta je stvarno na razini. Ok ekipa, imamo još jedan intervju, vidimo se!